poštovanje uoči Božića. U emisiji Izvan okvira pitamo se napušta li Bog ikada čovjeka, te imali nade za nas kao pojedince, ali i članove šire društvene zajednice u ambijentu beznađa u kojem se nacionalizam terapijski dozira s visina političkog establishmenta. Može li vjera biti oslonac, ali i pokretačka energija za društveno-političke promjene? Više od 90% stanovništva u Bosni i Hercegovini izjasnilo se vjernicima. S obzirom na situaciju u zemlji, opravdanim se čini postaviti pitanje da li je i Bog od nas digao ruke. Dobro večer. Večerašnji gost reći će da Bog ruke nije digao od nas, da on ne napušta čovjeka izvan okvira večeras u božićnom duhu. Fra Ivan Šarčević je s nama. Dobro večer, gospodine Šarčević. Dobro večer. U najavi sam se poslužio jednim, rekao bih, floskulativnim odnosom prema lošoj društveno-političkoj klimi, a to je misao da je i Bog od nas digao ruke. Je li to doista tako? Evo, pitam vas kao teologa i kao svećenika. Ima li Božjeg prisustva tamo gdje je politički kaos, gdje je nered? Pa ja mislim da ima, samo je pitanje da li mi ljudi dopuštamo Bogu da on bude prisutan. Izgleda po ovim našim računicama da je on najprisutniji ondje gdje mi mislimo da nije prisutan. A da je odsutan, možda ne možemo znati. Nemamo taj uvid, ali to je dio moje vjere. Možda baš nije prisutan ondje gdje mi mislimo da je najprisutniji, možda u ponekad čak i u svetim obredima. Može se govoriti ovako, da mi živimo jedno vrijeme, ako smo prije živjeli u vremenu u kojem je religija bila potisnuta u prošlom, recimo, sistemu socijalističkom, čini se iz ove perspektive, barem moga, naravno i nedostatnog osobnog uvida, da je u tome vremenu kada je režim ili sistem bio nenaklonjen religiji, bio Bog prisutniji u svojoj odsutnosti i u čežnji za Bogom, nego ko što je u ovom našem vremenu, koje već teolozi označavaju kao vrijeme velike naklonosti religije, ali bez Boga. Pa imamo čak i duhovnosti ili pojedine religije, ali bez Boga. Što znači religija bez Boga? Kakva je to religija? Je li ona ispražnjena od sadržaja? Ne mora znaš da ona je ispražnjena od sadržaja, nego njezino ljudi koji prakticiraju tu religioznost nisu unutarnje motivirani, za nas kršćane, govorim iz te perspektive, u odnosu s Bogom, nego je to da se vanjski pokaže. To ono što često nazivamo licemjerjem. To je taj praktični ateizam u biti gdje vjera ne mijenja substancijalno, bitno, ne mijenja čovjekov život uopće. To je kad određene istine vjere koje mi znamo nemaju nikakvu posljedicu na moju moralnost, na moj život, na moje ponašanje. Dakle, to je jedan mrtvo znanje, mrtvi obredi. To je čisti folklor često, čista sekularna kultura. To je, evo, može se dogoditi sekularizacija vjere unutar same religijske zajednice ako ta vjera nije djelotvorna, ako ne proizvodi stvarne učinke i ako nema, znači, Bog je tu određena vrsta samo značke, privjeska. Znači, nema njega. Mm-hmm. Govorite malo čas o odnosu čovjeka i Boga. Često svećenstvo govori o tom odnosu. Šta vi podrazumijevate pod tom vrstom dijaloga čovjeka sa metafizičkim bićem? Pa mislim da dotičemo jedan od najtežih područja ili tema ljudskoga postojanja uopće. To mi konvencionalno, da tako kažem, ali nemamo drugog izraza, eto, tu je jezik slab, je molitva. To je taj najintimniji odnos s Bogom. A on izlazi iz svih, izvan svih mogućih kriterija. To je s jedne strane takav govor u kojem
on može biti neverbaliziran, on može biti govor jedne nijeme šutnje, jednoga krika, jednoga vapaja, a da se ništa vani ne osjeti. To je taj jezik s onu stranu, to je ono što bismo čak mogli reći da nije ni meta jezik, to je najelementarniji možda jezik ljudskog postojanja. Mm-hmm. To je nešto od čega smo gotovo satkani. Evo sad sam malo odšao. To je taj odnos. Ali s druge strane, da to sada previše ne mitiziramo čak ili ne metafiziciramo, odnos s Bogom, barem za monoteističke vjere i pogotovo za kršćanstvo, temeljno je da je Bog osoba. Da je to mi su, ne možemo drugčije nego se služimo slikom, antropološkim kategorijama i metaforama, da je kao čovjek. U tom jest i stvar i Božića. Božji ulazak u povijest u čovjeku. Pa onda odnosim se prema njemu kao osobi. Ali opet ne kao osobi u kojoj mi možemo određivati njegovo ponašanje i ovako. Ali istodobno, ako je osoba, onda ulazi i u naša očekivanja, u obzor naše nade, u obzor našeg uzdanja. Mislim da je naše vrijeme, malo mi se svidjelo ono što ste na početku u najavi kazali oko da li nas Bog napušta. To je moja trajna tema i životna, ne samo tema kao nekakvog intelektualca i teologa, nego nekakav opet životno iskustvo od kojeg ne može se nego ne poći od životnog iskustva. Bog zna biti najbliži u teškim situacijama, da ne kažemo u zlim situacijama, gdje je zlo nahrupilo svojom enormnošću, da stvarno ostavlja mogućnost da se Boga zaniječe. Da je on to, što mi kažemo, u vjeri pripustio. Znači, to je, do koje mjere ta, kako bi kazao, kako je do te mjere sloboda čovjekova, jer nema toga Boga koji će nametnuti vjeru. I do te mjere je sloboda, vidite, te osobe i moje i njegove, da ja izaberem hoću li vjerovati ili neću. I sad postoji mogućnost u ovim teškim, recimo, situacijama, u situacijama egzistencijalnih kriza ili situacijama društvenih kataklizmi ili ratova ili ubojstava ili genocida, da ostaje, vidite, sloboda, da li će čovjek otići u smrt čak s Bogom, s njegovim imenom na usnama ili s proklinjanjem toga imena. Evo, do te mjere je ta sloboda. Dakle, vjera nije determinizam. Vjera je bez ikakvih pomagala, bez ikakvih čuda, u dnu najveći patnji može biti vjera, može biti nevjera. Evo, to je taj... Ja ne znam u mome životu da li postoji radikalni izbor. Mm-hmm. Znači, vaš kolega... Teolog češki Tomáš Halík kaže da vjera nije ideologija, već da je vjera neprestano traganje za skrovitošću božanskog bića. A ne znam, dotakli ste jednog od čovjeka koji mislim da barem što se tiče srednje ili istočne Europe ili Europe koje su bili pod socijalizmom i gdje je religija bila u određenom smislu potisnuta ili i službenici crkveni i religijski bili pod određenom prismotrom. Taj čovjek, ja sam nešto od njega čitao i smatram, i ovdje smo mi to i prevodili s njegovu knjigu Strpljenja s Bogom, mislim da ga se može nazvati teologom ateizma. Ja sudio tako to nazvati. To je malo djeluje kao oksimoron, kao proturječe, ali ono što mi se u njegovom misli sviđa jest da je jako naglasio pitanje distanciranosti ljudi od vjere zbog ateizacije koju proizvodi sama crkvena zajednica, crkveni službenici. Uh-huh. Dakle, on
njegova povijest, evo sad odlazimo, možda i ne treba oko toga, ali njegova povijest je jako zanimljiva zato što on postaje svećenik onoga dana kada biva izabran za papu Ivan Pavao II. Vojtila i to u istočnoj Njemačkoj, a da mu ni mama vlastita nije znala. I veličanstven je u određenom smislu njegov put. Kad je sve prošlo, nakon što je imao zanimljiv je njegov put, kako su ga pratila služba u tu takozvanoj podzemnoj crkvi, underground church ili onda ga isključuju s njegovog katoličkog fakulteta. Kasnije, kad je došla sloboda, znači njegove ga kolege isključuju kao nepoželjnog, a istodobno on predaje na Karlovom univerzitetu i uzima ga Havel. Vaclav Havel ga uzima za svoga savjetnika. Baš oko ovih pitanja, i ako sada čitate recimo kako se to poklopilo, Havel, kojemu je toliko stalo do takozvanog transcendentnog korijena ljudskog postojanja i tog moralnog ponašanja unutar politike. On se nalazi sa ovim čovjekom Halikom koji čitavo vrijeme tematizira nestanak ateista, čežnju za Bogom, nove pokrete koji nakon režima koji je isključivao religiju, novi duhovski pokreti su krenuli u jednu naglu, brzo osvajanje duhovnog prostora, koji isto možemo nazvati duhovnost Bogom. Halik kaže, nema ništa gore nego na ovoj zemlji, tako i počinje tu svoju knjigu, koju ste, čini mi se, na kojoj se osvrćete. Najgore je za nas u području vjere i nevjere, lakomisleni vjernici. Ono, ma ja vjerujem, kako da ne? I lakomisleni nevjernici. Uh-huh. Jer, ako bi parafrazirali, to znači ovo. Pa ni jedna pozicija, ni vjere, ni nevjere, nije tako, kako bi rekao, jeftina. Uh-huh. Ona svaka košta. Biti ateist iz uvjerenja, a ne iz poze, ili iz koristi, iz profita. Zato su i nestali. Zato su i prešli u nacionalističke stranke. Uh-huh. Jer im je profit. Oni su bili i tamo nevjernici samo zbog pozicija. Jer je to tako jedna, recimo tako, životno skupa opcija. Nije jednostavno. Ko misli da je jednostavno vjerovat? Ne u smislu, kako bi kazao, nisu to neke mudro znanje, nego baš ova razina nekako uvidje ovaj kako iz znanja određene vrste ili iz moralnih zasada, kako to ostvariti u životu. E to košta. Tomaš Halik baš u toj knjizi Strpljenje s Bogom, pripovijest o Zakeju, govori kako se on u odnosu na ateiste razlikuje po tome samo što vjeruje u Boga, a da se s njima uglavnom o svemu slaže. Jes, to je to, evo. Mislim da sad, to je baš tako. I ima sjajna, unutar te knjige ima sjajno, recimo, ono pismo gdje on ulazi u raspravu s čovjekom koji njemu piše, jer je to što je Georg Bichner još kazao, stijena ili hridina ateizma je patnja, nesnošljiva patnja ili neskrivljena patnja. Kad je čovjek izgubio svoje dijete ili unučicu, pa mu piše i onda taj se čovjek ne slaže, kakav taj može biti Bog? Iz koliko strpljivosti ide čovjek, ide Halik s tim čovjekom koji kaže da ne vjeruje. Ja mislim da, ajmo i ovako kazati, ono što je Halik uveo u prostor javni jest jedna primjerena, adekvatna rasprava oko pitanja vjere i nevjere. Koristim ovu priliku da kažem da rijetko koji novinar se bavi, da ne kažem teologijom, da se bavi na jedan, i kod nas, na jedan primjeren način, a to Halik zagovara, da razvijemo kulturu rasprave o pitanjima koji su tako bitna za čovjeka. Jer nije valjda, zašto sada toliko, kako ste naveli podatak, iako ja mislim da je on manji
90% je vjernika u ovoj zemlji, pa što se ne ponašamo onda? Zar je moguće da u zemlji... 97 čak. Pa ako, zar je moguće da ovako se, ajmo reći tako, isključujemo? I to vertikalno, u hijerarhijskom dijelu naših religijskih zajednica. Svrha dodna gotovo se propagira jedan licemjerni odnos. Jedno je s oltara ili iz džamije, a nekada i tu se šire određene vrste isključivosti i mržnje, a drugo je recimo među svijetom i do najnižih, recimo vjerskih službenika koji, čast izuzecima, pa odakle, zašto toliko onda? Gotovo institucionaliziranje mržnje i isključivosti. Da je normalno, da se ne podnosi drugoga. A evo, zato Halik traži da se vratim, da uđemo u jednu vrstu rasprave. Mm-hmm. Pa i polemike, ali zdrave. Jer to kod nas nema. Mi imamo samo individualna psovanja ili individualne, anonimne, bezdušne i bezočne napade na ljude čija vjera ih košta u životu, iz vlastiti zajednica, zamislite do koje su mjere mi došli. I s druge strane imate, što Halik također jako dobro govori, baš ovim riječima, bestidno ophođenje s tajnom. Uđite u tramvaj. Takvo besramno izgovaranje imena Božjega. Allah, Allah, to je bestidno izgovaranje. Jer postoji zapovjed i u islamu da se Božje ime ne izgovara tako isprazno, uzalud. To je ko bajagi stalno nešto, pa će Bog stajati kao svjedok svakoj našoj gluposti, svakoj našoj bezvezariji. Pa sve do ovih, recimo kao što je u katoličkoj crkvi, dakle on najviše i dolazi, to ophođenje sa sakramentima, sa presvetim, pa to je jedna, to je koda smo vlasništvo. Zato čak i nekad u našim obredima, kao da Boga nema, kao da smo mi sve uzeli. Ja ne mislim i nemam uopće, čini mi se, ideju baš da Boga spašava, niti to treba. Ali čini mi se da takva vrsta religioznosti uništava ljude. Jer nije naš problem samo vjerovati u Boga, nego ostaje pitanje zašto s tolike vjere u Boga tako radikalno nepovjerenje pa i mržnje prema ljudima. Uništava li nas i nacionalizam? Je li, fra Ivane, nacionalizam i šovinizam koji preplavljuju postjugoslavensko tlo suprotstavljen vjeri u Boga? Ja mislim da ako šta ima suprotno kršćanstvu, to je nacionalizam. Ti pokušaji da se to ublaži, da se nekakvim eufemističkim pristupom kaže da je to patriotizam i ovako, to je varka. Ja mislim da je problem kod nacionalizma, ja to smatram jednom vrstom opsjednuća. Onome, znamo u Evanđelju kako govori, kako su neki ljudi opsjednuti bili. To je demonska kategorija već. Tako je. Nacionalizam je dijabolična kategorija jer ona... Dok mi ne budemo shvatili, vidite, to sada svako ublažavanje, svako govor, kako eto to nije, pa to je ljubav prema... možemo govoriti ovako, da moderni ateizam počiva, što kaže drugi Vatikanski sabor u svojoj konstituciji o crkvi u suvremenom svijetu, velikim dijelom počiva u zamjeni zemaljskih dobara, zamjeni viših dobara, nebeskih, kako se govori tim kategorijama, zemaljskim dobrima. Naravno da je narod, nacija, zemlja, patriotizam dobar. Ali tko god maše s nacionalizmom, patriotizmom, tko god se sakriva iza naroda, tu nešto nije u redu. Možemo i ovako vidjeti. Za kršćane. Nemate ni jednoga Isusovoga govora u Evanđelju da kaže narod to hoće. Ovo je volja naroda. Ako se ko sjeća kako je počinjao rat, Karadžićev govor u skupštini kazao, ja ovo nije moja volja, ja ovdje izražavam samo volju srpskog naroda. To je manipulacija. To su zastrašujuće manipulacije. Isus je bio za narod, pogotovo kako se tamo kaže, sažalio se nad narodom jer su kao ovce bez pastira. Ali nikada se nije gradio, nikada nije rekao u ime naroda. I na kraju,
što se tiče ovoga barem, imam priliku to kazati. Kada god se ko kritički osvrće recimo na ovo, onda kritičari nama i meni recimo osobno mogu imenovati, iako nije možda primjereno sada u ovom trenutku. Kaže, pa nije narod za njih. Pa narod nije bio za Isusa. Nije bio. On je letio kad je trebalo čuda stvarati. Kad je ulazio u Jeruzalem. Narod zajedno s glavarima svećeničkim je njega ismijavao. Reklo mu se, iđe s križa. E to je narod. Naravno, mi smo pozvani narodu. I ne treba obezvrjeđivati narod. I zato će po odgovornosti uvijek imati veću odgovornost ovi koji su autoritet, koji su vođe naroda. Zato mislim da je nacionalizam bitno, dakle suštinski, u dnu protivan vjeri. Jer je protivan Bogu. I to je dijabolično, to je antibožanska ideja. I da se samo još vratim ovako. S nacionalistima, kad čovjek razgovara, to nije samo moja misao. On ne razgovara sa originalom. On razgovara s čovjekom fraza, s čovjekom koji je dopustio da on postane korporativna osobnost, da on postane kolektiv. On nešto brani. Nemate posla sa pojedincem, sa čovjekom, sa osobom, nego imate posla sa čitavim institucijama. A to je tako često lažno. A ovi što to vode i rade, političari recimo, oni su majstori u tome. Jer uz nacionalizam, kapitalizam je ideologija. Čak je kapitalizam u datim momentima jači od nacionalizma, jer će za novac učiniti čovjeka nacionalistom. On će za novac sve, on će i Boga u trgovinu pretvoriti. Dakle, te dvije ideologije su sjajni, one su sjajni, mislim, one su tako sposobne sposobne da mutiraju i da izrabljivaju ljude. Zato, evo sad širim priču, zato mislim da nije badava Isus dvije, tri stvari naglašavao kao protiv kojih je ustao. To je licemjerje. Nacionalizam, ako išta. On kaže, time što si Hrvat, ti si odmah katolik. Pa to nema veze. Hrvat se ti može roditi ovako. Za vjernika se odlučuješ. Moraš se odlučiti. Ne možeš, to ti nije darovano. I to se moraš stalno odlučivati. I bogatstvo. Bogatstvo je zamamna stvar svima nama. Mislim da u tome su religijski, zato danas možemo govoriti o ponovno određenoj vrsti evanđelsko-biblijske situacije s obzirom na religijske zajednice, religijske službenike koji su postali tako licemjerni i tako srebroljubljivi. Prokleti za novac. Mi smo često prokleti za novac. Nikad nam dosta. I osnovno je često borba za imanje. I mi bez institucije ne možemo, naravno. Ali sad se ne zna šta je važnije. Imanje ili ono što kažemo mi sada u kršćanstvu, evangelizacija. Pa imamo deevangelizirane crkve. Uh-huh. A kao oni su kršćani? A to su poganske crkve. Jesu to crkve koje koketiraju sa nacionalističkim? Apsolutno. To je kod nas jako, jako teško. Ne sada svi ljudi, ali institucionalno da. To je, jer do te mjere je sada to razvijeno. Svaka kritika je izdaja svoga naroda, izdaja crkve. A kad se upita, pa dobro, kako, u koga to mi kršćani vjerujemo? Pa u onoga koji je proglašen, kao i drugi proroci izraelski, slabi nacionalni duh, blasfemično se ponaša u odnosu prema Bogu, naziva Boga ocem. On uvodi novu sliku Boga. I on je protiv svoga naroda. Kaže, buni narod. I sad pazite paradoksa našega. Mi vjerujemo u onoga koji je raspet zbog toga. Ako nam je to teško vidjeti, koga mi falimo u drugome narodu? Pa izdajnike. Ali oni su njihovi. Oni su njihovi. A kod nas su naši izdajnici, naši baš izdajnici. Mi volimo svoje zločince, heroje. Kako se vi, ako nije, gospodine Šačeviću, jako intimno pitanje, osjećate onda kada vas sunarodnjaci optužuju za izdaju i za odmak od hrvatskog naroda i od
Pa nije mi jednostavno. Nije mi jednostavno, recimo, imam iskustvo da je čovjek došao koji donio 30 stranica papira, ako ne i više, u kojem to je nabacano, sve u kojem se mene optužuje da sam udbaš, da ja radim. Mislim, to meni nimalo nije svejedno. Nije mi svejedno. A ne bi želio opet s druge strane, vidite, to je moja sada unutarnja borba. Ne bi želio biti nikak mučenik. Jer ja znam... Ne želite ulogu žrtve, autoviktimizacijsku. Zato što znam, eto, čini mi se da i znam to i čitajući i gledajući da se bude stvarni i vjernik i mučenik, da se zanese u dadne život, što je možda ne da se bude neki fanatiki ili fundamentalist ili taliban, bilo koji katolički taliban, da to košta. A ja to ne mogu biti. Ali moje jest dilema između ovoga. Nije mi svejedno. Nije, jer ja pripadam ovom narodu. To je moja kultura, to je moj... Ja sam dio toga naroda i meni... Ja to... Ali ne mogu sada, kako bi kazao, ne mogu ni patiti na tim, zato što znam da je to malo. Jer trebalo bi ići ono što kaže se isto u Evanđelju. Trebalo bi ići po krovima vikati da je ogromno licemjerje u mojoj zajednici. Da je ogromna sprega sa vlašću i sa... Ja znam da mora postojati određena suradnja. I da, recimo, jel širim dalje? Može. Pitanje, recimo, nama najbolje odgovara sekularna država. Ali sada tu dolazi do... Nisam nijedan stručnjak za to. Trebalo je zovnuti pravnike, trebalo je zovnuti ljude da iznova stalo tumači što znači ta sekularna država. Pa sekularna država, kako se ponekada iz religijskih zajednica misli, da to znači ponovno nekakav komunizam. Tvrdi, onaj bolševički, u kojem je isključeno sve. Pa ne, sekularno znači da država ni jednu religiju ne privilegira, a svako je omogućuje da radi. Jer pogledaj, a vidite šta se kod nas događa. Mi, je li ovo sada kao postalo gotovo religijske državice, ovi entiteti ovako, koju muku svećenici kao građani ove zemlje imaju sa osiguranjem? Mm-hmm. Sekularna država bi trebala omogućiti crkvi da njezino djelovanje, kao što je Francuska. Pa nije francuski laicizam anticrkveni, kako se to često misli. A s druge strane, da crkva, ne dopustiti crkvi da ona bude ona koja će kazati da ljude iz neke druge religijske ili etničke zajednice treba isključiti. Jer ono što je rađeno kroz rat i što je sada nastavljeno, tu sudjeluju religijske zajednice. Pa religijski službenik, neki to čine, ali vrlo malo, mora dići glas ako je, kako kod nas radi država, odnosno bolje kazano entiteti, ako oduzimaju temeljno pravo na privatno vlasništvo čovjeku, recimo, da on dolazi svojoj kući, ali se tu ne smije osjećati u svome zavičaju svojoj kući. Pa ima li šta strašnije? Ima li šta strašnije? Pa badava moj govor sada o nekome sjajnome Bogu koji me voli. Ako mi kršimo ono što čovjeku pripada, što se kaže, po Božjim i po svakom ljudskom zakonu. A vidite, to je ono što nama ovdje nedostaje i što moramo mijenjati. I sad da se vratim na ono. Naravno, nije mi svejedno, nije svejedno, recimo, govor o izdajnicima, o dajđama, o govoru oni koji su se sada makli sa scene, koji samo traže sukobe u ovoj zemlji, ali su profitirali u usporedbi, ne samo sa mnom, nego s drugima. Ja, osim možda malo časti ili častohleblja, ja nisam imao nikakvu novčanu satisfakciju ili nagradu od ovoga moga bavljenja onim čim sam se dužan baviti. A ovi su profitirali na svome hrvatstvu, eno i neki po Zagrebu ili negdje,
i po ovoj zemlji špartaju i do vrhova su došli i to je mislim katastrofa i za ne samo za jedan narod nego za uopće za moralnost i naše društvo ovdje. Fra Ivane, nastavit ćemo razgovor, idemo na kratki predah. Poštovani gledatelji, vraćamo se u studio odmah nakon bloka reklama. Dobro večer, ponovo smo izvan okvira. Razgovaramo sa Fra Ivanom Šačevićem. Gospodine Šačeviću, šta je gledano izvan ove konzumerističke, kapitalističke kulture u kojoj dominira jedan kič? Šta bi bila osnovna poruka Božića? Šta bi bio Božić izvan takve kulture? Pa govorit ću osobno, ali mislim da to ima i nešto od ovoga našeg zajedničkog uvjeri, recimo barem kršćana. Za mene to znači da Božić, koji treba prvo ovako gledat, izvještaji o Isusovom rođenju su vrlo legendarizirani. Dakle, ono što je bitno jest Isusova smrt i uskrsnuće pogotovo za vjeru. Zato se i uskrs, zato i kaže se najveći blagdan, a ovaj je došao tek u 4. stoljeću. Uskrsom je određena nedjelja, liturgijska godina, sve je uskrs. To je nešto slično, Božić se počinje slaviti kao kad se mi, recimo, susretnemo i nakon što smo se susreli i doživjeli određenu vrstu značenja naših osobnosti, onda se pitamo, a odakle ste vi? A tko su vam roditelji? Htio bih kazati ovako, da se kroz prizmu ili kroz naočale Isusovi posljednjih dana i uskrsnuća treba čitati i njegovi izvještaji koji su samo kod Mateja i Luke, kod dvojice evanđelista, kod dvojice nisu, čitati njegovo rođenje. I u tome smislu, po mom mišljenju, za Božić je važno ta Božja inicijativa. Znači, Bog prilazi čovjeku. Prilazi mu na tako radikalan način da ga je moguće zanijekati. U liku jednog od nas. U ljudskom tijelu. On se utjelovljuje. Iznimno mi je važno ovo što se često zaboravlja. Ne osuđujući ni ovaj konzumerizam koji je u dnu ljudska čežnja za srećom. Isusovo rođenje govori da kao što je stvarno kod svih velikih gotovo ljudi, nije bitno da li si se rodio u Herodovoj palači ili hacijendama i dvorcima suvremenih političara. Da li ti pripadaš staležu neobegovata ili novih establishmentu koji se sada razvija. Pogledajte primanja pa ćete vidjeti na jednom mjestu novi sloj bogataša. Nego to Isusovo rođenje kaže, možeš se roditi u rođenje nije staleško ili porijeklo ili mjesto. Time još ne znači uopće da si čovjek. I u nekakvoj suradnji, recimo tako, evo to je sad vjerska pouka, u nekakvoj suradnji s Bogom ti postaješ osobnost, postaješ, ajde da uvjetno kažemo, nešto veliko. Zatim dalje, recimo, nasuprot ovom našem možda i glamuru ponekada, koji ponavljam, jest. Pa, da malo to još možda razjasnimo, ovako bi kazao, da ne bismo smjeli osuđivati toliko ni suvremenog čovjeka, gdje se danas slavi Božić bez sadržaja Božića. Ali je isto tako bilo, Božić je se počeo slaviti kada kršćani kristijaniziraju rimsku svetkovinu nepobjedivoga Boga Sunca. Baš u zimskom mjesecu kad se rađa svjetlost i ovako. Dakle, mi imamo periode u životu, periode u povijesti kada dolazi do sakralizacije određenih poganskih običaja. Mi se sada žalimo, recimo, šta se ovo radi s Božićem.
Pa šta su naši badnjaci? Šta je naše sijanje pšenice, kićenje jelke? Nije, ne pripada to. To, kad se Isus rađao, toga uopće nije bilo. Vidite kako smo mi, to je jedna kombinacija. Ali ono što je, zato mi ponavljam, to da Bog prilazi čovjeku i da kaže čovjeku, ne možeš se ti spasiti sam, ni te spašavaju ovi Herodi. Bog je onaj koji spašava čovjeka. Da nije samo rođenje, staleški pripadanje, bogatstvo, ne čini te velikim čovjekom. Dalje, kad se Isus rađa, to nije stvar da sada svi znaju. Ne, to se događa u jednoj skrovitosti gotovo. Izvan, gotovo bismo rekli, na marginama onoga događanja. Zašto? Pa zato kad su ovi blagdani, ovako onda čovjek postoji već na zapadu ta trauma, svetkovina. Osjeća se čovjek prazan. Zašto? Pa zato što su velika očekivanja, velike želje. A vidite ovdje se događa u oskudnosti i zato može sreća biti veća ako to slavimo u nekakvim primjerenijim, uvjetno kazano, siromašnijim uvjetima nego sa nekakvim... Jer to je dio Božića. Nisam ja protiv veselja, nego... A da se pomogne, da se izađe u susret onima... Jer ima danas ljudi koji se rađaju također u neuvjetnim situacijama, koji su protjerani s praga. Ovo sve mogu biti velike riječi. Ja znam kako i meni teško, recimo... odgovoriti na pravi smisao Božića primanjem onih koji su protjerani. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini. Recimo to. Ajmo se dotaći konkretnije Biblije, odnosno Novog Zavjeta, koji je unutar kršćanskog vjerovanja jedna posve nova paradigma, a to je poslanica Galaćanima fra Ivane Šačeviću. Pronašao sam jedan odlomak u kojem kaže... Nema više Židov Grk, nema više rob slobodnjak, nema više muško ni žensko, već ste sada svi jedno u Kristu. Može li ovo poslužiti kao maksima kršćanima danas u odnosu prema životu i odnosu prema čovjeku, da su sve podjele zapravo prevaziđene? Da, ali nisu razlike poništene. Ta poslanica, možda samo za što ste vi dobro primijetili, tu se slažem zapravo. Da, to je ta jednakost, to je jedna vrsta jednakosti pred Bogom svih ljudi. Ono što mi govorimo ponekad u ovim zemaljskim kategorijama, jednakost u ljudskim pravima i pred zakonom, svi bismo trebali biti jednaki. Mm-hmm. Pavao tu poslanicu piše da se obrani jer su ga napali njegovi, kako on nije ispravan. Evo. I to je u biti obrana njegovog vlastitog razumijevanja Isusa Krista. I onda on, evo tu je taj, sad ovo što smo i prije pričali, što vi dobro vidite, da tu, kada on govori, nema više rasnih, da čovjek zbog rasnih, zbog svoje rase, zbog boje kože, zbog svoje pripadanja pojedinom narodu, kulturi, zbog svoje uvjetovanosti, psihofizičke uvjetovanosti, on ne smije biti diskriminiran. A zaštitu toga što se tiče kršćana ima u samom Isusu Kristu za kojega vjeruje da je, evo, da budemo ono plastični, hodajuće utjelovljenje milosrdnoga Boga. Da li možemo u ime Boga i u ime religije osuđivati ljude, osuđivati pripadnike marginalnih skupina? Evo ja ću uzeti samo jedan primjer od prije par mjeseci kada je u Sarajevu održana prva bosansko-hercegovačka povorka ponosa u kojoj su prošetali pripadnici i pripadnice LGBT zajednice. Mogli se fra Ivane tada čuti, a to je praksa koja se preuzela iz susjednih zemalja, prevashodno iz susjedne Hrvatske, da to nije
kršćanski i da tome treba stati u kraj? Moram priznati da nisam veliki stručnjak oko toga. Također, bio bi lažan ako ne bi kazao da ne volim nikakvo demonstriranje ulično s bilo čime što se tiče, recimo, ljudske privatnosti. Ali ovdje, to je, nastojim razumjeti i ne bi nikada ustao protiv obrane ljudskog dostojanstva i prava, čak i ljudskih odluka ponekada koje se ne slažu sa mnom, recimo, u mome uvidu. Ja mislim da Bog u tim situacijama, mislim, traži od svakoga od nas poštivanje drugoga. I tu su te sada, vidite, razlike. Jer kad se postoji mogućnost da se ideologijom jednakosti ponište razlike ili da se pojedina razlika da se ona do te mjere naglasi kao model, kao uzor za sve. I zato ja nisam za ovo ulično. To je moje viđenje. A ne bi, mislim, ja sam uvijek za određenu vrstu i čini mi se da je to vjera u Boga. Čini mi se. Meni izgleda tako i moje iskustvo kaže. Da to nije nikada kolektivno. Da mi pripadamo zajednici. Ali je temeljni moj odnos s Bogom. I tako bi u određenom smislu trebao ja postupati prema ljudima te orijentacije, recimo tako. Naravno, ne bi nikada zabranjivao, čak bi im rekao da zajedno sa svojim pravima traže socijalna prava, radnička prava, da izađe iz vlastite sebičnosti. Dakle, ljudima te orijentacije bi kazao da ne budu toliko samo sebični za sebe. Ono gdje ja imam još problem oko toga, mislim, to bi trebalo o tome javno također raspravljati. Jest pitanje što nekada pojedine te grupacije također mogu biti privilegirane, budu povlaštene u pojedinim slojevima društva i u crkvi. Licemjerstvo crkve se može nalaziti, recimo, u ovome ko što je nedavno, ima tome 2 godine, ja mislim, da je jedan homoseksualac koji je došao do vrha katoličke crkve u smislu hijerarhijskome, počeo se žaliti kakva je to crkva koja njemu eto ne dopušta da on ljubi ovako. Pa mislim, to su sada poremećene negdje, kako bi rekao, određene vlastite odluke za nešto. Do temu sve mjere bilo omogućeno, a on zna šta traži crkva. I taj isti Pavao koji govori, on je govorio o takozvanom muškoj homoseksualnosti, muškoložništvu. Onda je govorio, recimo, o tome da i taj čovjek, kao što sam i ja, koji sam, recimo, i ja, eto, kao što je svaki onaj koji je heteroseksualan, recimo, tako, ili ima potrebu muškarac za ženom, ili je ta njegova orijentacija, pa ne može sada biti perverzan tip. U svugdje se traži određena vrsta moralnosti. Moralnost je, kako bi kazao, moralnost, odnos prema drugima. Ne znam, možda sam se zapetljio sada oko ovog, zato što je to jako teško pitanje. Kako ne? I možda nije primjereno za ovo vrijeme. Da. Na samom smo kraju emisije, hajmo se malo odmaći od ove teme seksualnih orijentacija i vratimo se za kraj duhu Božića. Koju poruku biste poslali, evo, u najkraće bosansko-hercegovačkoj javnosti svih religijskih i nereligijskih svjetonazora pred ovaj najradosniji kršćanski blagdan? Pa ništa, ponovio bi da status, imovinsko stanje i bitno ne čine čovjeka, ni rođenje, ni mjesto rođenja, nego da čovjek se treba izgrađivati, da je poruka ovakvih blagdana kao što je Božić, da Bog dolazi čovjeku, nudi mu se kao otkupitelj, kao spasitelj i da čovjek smanji u današnje vrijeme, smanji svoje očekivanja, ali da istodobno bude čovjek koji će otkriti veličanstvenost slobode mišljenja, slobode govora, slobode djelovanja, vodeći se zanemarenim društvenim
ili socijalnim kategorijama kao što su istina i pravda. Dakle, otkriti ponovno veličanstvenost da je slično rođenju Isusovu rođen svaki čovjek i da je pozvan na svoje dostojanstvo i da bude poput njega slobodan, da se ne ponizuje pred moćnima i da ne ponižava malene, neugledne. Hvala vam, Fra Ivan. Poštovani gledatelji, bio je ovo Fra Ivan Šačević, gledatelj ste Izvan okvira. Srdačan pozdrav i sve najbolje.